Pozdravljam sve prisutne, posebno još jednom predstavnike medija i zahvaljujem što nas pratite od prvog dana, znači u pretposljednjoj donaciji u sklopu akcije Palčići za Hrvatsku, kluba roditelja Nedonošćadi Palčići i navijača Dinama, koja je nastala kao nastavak akcije Vratimo Palčića u Petrovu. Svi ste dobili naš izvještaj, zaključujući sa sutrašnjom donacijom. Ovu akciju završavamo u Vukovaru. Danas smo ovdje u Sisku sa dva vrijedna uređaja. Jedan uređaj je donacija M grupe, M plus grupe, drugi uređaj je donacija Mikroblinka. Zahvaljujem svima koji su i najmanjom donacijom sudjelovali u ovoj akciji, znači u dvije akcije koje su išle jedna za drugom. Ukupno je prikupljeno 8,5 miliona kuna. Donirano preko 70 uređaja u 17 rodilišta širom Republike Hrvatske. Danas ovdje u pretposljednjoj donaciji doniramo fototerapijsku posteljicu i neopav. Zahvaljujemo još jednom svima vama predstavnicima. Brizi i skrbi za prijevremena rođenu djecu, te na ovaj način iskazujemo tu solidarnost. U svakom slučaju M plus grupa će dalje nastaviti potpomagati ovakve vrijedne događaje i njih u budućnosti. Pedijatar ne ovakve. Koliko će ova donacija značiti za bolnicu? Ovako, zahvaljujem se Udruzi Palčić na ovoj vrijednoj donaciji. Što smo dobili dva vrijedna uređaja koji su nam potrebni u svakodnevnom radu. To je neopav uređaj za reanimaciju nedonošćadi i drugo je fototerapijska takozvana betica koja nam služi za liječenje žutice. Inače imamo jednu tu deticu, ali nam nije dovoljna. Već djecu liječimo fototerapijskim lampama i ova donacija će nam jako puno pomoći da možemo i drugu djecu staviti u te fototerapijske lampice. Sad za ovu božićnu i novogodišnju blagdane dobiva još jedan poklon, ove sve uređaje za naše najmlađe. Tako da bi se ja u prvom redu zahvalio sa udrugi roditelja Palčići, N grupi i navijačima Dinama. Bolnica u Sisku je tijekom potresa teško oštećena i treba će puno vremena i puno sredstava i napora da se bolnica izradi. Sva pomoć itekako će nam dobro doći jer sigurno sami nećemo moći napraviti sve. Još dugo ćemo biti potrebiti i nadam se da nas neće niko zaboraviti. Evo, hvala vam.